Nalazimo se u selu Vrani, Golemove kuće, zadnji položaj gdje su bili položaji minobacača 82 mm. Te položaje smo sami izabrali, izlazeći na teren, ovo nam se pokazalo kao najbolje mjesto za minobacače. Treće punjenje! Počni! Papa 1, javi se prijem, Papa 1, javi se prijem. Imali smo 3 minobacača koja su postavljena ovdje gdje je koš, jabuka i jedan je bio ispred. Jedan minobacač, nakon toga smo prebacili ovdje uz ovu kuću, tada nije tu bila kuća, to je sada trenutno Golemova kuća, bila je samo garaža gdje smo čovjeku probili zid bočni da bi mogli djelovati u slučaju da oni tuku po nama, jer nismo imali nikakav zaklon. 1991. godine kad smo izašli ovdje na teren, nije bilo toliko ljudstva, odnosno nije bilo ljudi. Mi smo držali, znači bili smo smješteni u 250 metara iza našeg prvog voda koji je držao gore Debeljak. Mi smo radi osiguranja držali ovaj tu dio gradine, znači jedna je posada bila na položajima, jedna je posada držala taj dio da nam ne bi neprijatelj došao s leđa i jedna je bila na... Čekaj, U posadi smo imali svega 3 čovjeka koja su bila na minobacačima, sve drugo su to bili priučeni ljudi koji do sada nisu imali, kao ni ja, nikakvog ratnog iskustva. Moj zamjenik je bio iz mjesta Pakoštane, Čolak. Šivaj! Taj vod minobacača, ja sam u zapovjedi gospodina Brkljača preuzeo taj vod kad smo izašli ovdje na teren. U sklopu tog pratećeg voda imali smo jedan minobacač od 120, on se nalazio u pećini. Taj jedini je minobacač imao nišansku spravu, ova 3 nisu imali nišansku spravu. I imali smo jedan bestrzani top koji se nalazio iznad škole na cesti prema Miranjima. Tu posadu smo mi u hodu formirali od ljudi koji su bili iz mjesta Vrane i mjesta Pakoštane. Oni su najviše tu i pridonijeli u obrani mjesta. Pošto nismo imali dovoljno ljudstva, naše oči su bile gore na Debeljaku. Znači ljudi koji su bili na smjeni imali su vezu, koji su nam davali koordinate gdje da djelujemo. Prvo djelovanje je bilo prema mjestu Petrinju, prema Kakmi i prema Miranjima. Znači to nam je prvo djelovanje bilo koje smo izvršili odavde. Minobacač od 120 mm je tu kao prema Miranjima i iza Miranja prema Jagodnji i onim selima gore. Se mrtni nešto. Maka se malo tu. Namisli ga doli ti. To je makni glavu. Ne, to me napravim. To je makni Streljiva smo imali svega 4 ili 5 kutija, znači streljiva koje je bilo smješteno u ovome ovdje podrumu. Nažalost, kad smo ispucali to veće, nismo više ništa imali. Znači nakon toga je bilo čekati, tada u to vrijeme je padala gore kod Karlovca Delnice i odande su nam onda dopremili poslije naoružanje koje su opet ljudi iz sela svojim kamionima dovezli ovdje. Tu je tada bilo naoružanje, municije za 120 i 82 i za topove koje mi nismo imali, ali onda smo to sa ljudima iz Šibenske 113. mijenjali za naše granate ili za nišanske sprave. Pazite, 1991. godine mi nismo imali ustroj, nismo imali sve. Mi smo došli u selo Vrana, tu je bio pokojni Rogić, Šarić, Zdravko, Ico i ja. Bile su grupe naoružanih ljudi koji su držali određene dijelove.
Vrana je jako dugo selo i selo koje je dužinom oko 8 km koje je uvučeno u neprijateljski položaj. Mi smo sa svoje lijeve strane imali selo Kakmu, ispred sebe smo imali selo Miranje, sa svoje desne strane, odnosno zadnji dio, to su kuće Krklješa, gdje faktički nismo imali ljudi da bi to pokrili dok se nije formirala bojna, odnosno dok se nije formirala brigada. Ljudi koji su došli ovdje na teren, to su bile više manje civili, ljudi koji nisu imali kontakta sa ratom, ljudi koji nisu čak ni znali oružje, ljudi koji su neki starije dobi i neki mlađe, ali najgore što su bili ili u mornarici ili negdje, tako da smo ih morali u isto vrijeme i obučavati u tome dijelu. Zauzimanja položaja, kopavat se, raditi grudobrane, to vidite i sami, ovo je krški dio, znači ovdje nisu puno pomagali niti strojevi, nego je to bilo sve ručno, ukopat se, napraviti i ostalo. 1991. godine nismo imali toliko ni ljudstva, nismo imali municije. Najgore stvar, nismo imali ni tog zapovjednog kadra koji je bio profesionalni da bi nam nešto pomogao i rekao. Znači tu smo se obilazili, snalazili, eto sami kako smo mogli i kako smo znali. Kaže, najveći dio tog cijeloga dijela do 1992. godine dok nije formirana bojna i dok nisu formirane satnije, pokrivali smo kako smo znali, znači bez obzira da li ti bio na minobacaču, išao si na položaj pješadije, da li je on bio na besrcajnu stopu, držao je gore položaj unac sa tim vodom, tako da kažem, to je bilo dosta gadno i ovaj teren je jako zahtjevan. Ovdje na ovom terenu, nažalost, u cijeloj brigadi imamo najviše poginulih i najviše ranjenih ljudi. Tako da to dokazuje kakav je to teren bio. Prvo djelovanje kad je bilo, to je bilo djelovanje, znači naše kolege su gore vidjele povukli se preko cestom od Pogledaj gdje je pala ova, pogledaj gdje je pala ova. Recimo miranje. Neka gleda miranje, recimo. Gdje tuče? Miranje donje, raskrše. Čuješ? Miranje donje, gledaj raskrše, miranje donje, gledaj raskrše. Znači na tom cestu tu smo djelovali. Tu je po dojavi, znači gore, mi to nismo vidjeli, znači čovjeka koji je gore na Debeljaku, mi smo uspjeli pogoditi taj jedan kamion koji se kretao u toj koloni. Da li je tu bilo mrtvih, ranjenih, mi to ne znamo, ali to je bilo, na toj snimci se vidi taj usklič kad je on javio da je pogođeno. Znači to je bilo to neko krštenje, to gađanja, kažem, mi tu nismo imali nišanske sprave, jednostavno snalazili smo se kako smo znali i nakon toga mi smo čak ovdje doveli bager, tada smo ukopali, znači bili smo ukopani u zemlju, postavili smo zaštitu za ljude tako da su samo cijevi virile van, a taj jedan legendarni minobacač koji je stajao tu, koji je čovjeku, žao mi što nije on kući, da vam on kaže. I dan danas se zafrkavamo kako smo probili garažu da bi mogli gađati. Tako da to je taj neki početak tog. Evo, toliko.